Zavrti me. Slušate odlomak Zavrti me iz nove kolekcije kratkih priča Branke Čubrilo, Troje za tango i druge priče. Lilian Liola podiže kosu i pričvrsti ju zlatnom kopčom na zatiljku. Podiže glavu visoko i s lijeve strane stade promatrati odraz svoga lika u zrcalu. Glavu zadiže još više. Posljednji dodir crvenila za usne, kontrast crvenila uz bijelu put i da, kontrast crvenila u odnosu na njezinu mrku kosu i tamne oči. Zakopčala je gotovo prozirnu bluzicu ispod koje su se vidjeli obrisi čipkastog grudnjaka. Ona ponovo zadiže bradu i pogleda se u zrcalo, ovog puta s desne strane. Osmijehnula se. Gotovo da izgledala kao Eva Ruiz Alonso. To ime Lilian Liola čula je prvi put kad je imala oko 7 godina. Netko reče njezinoj majci u prolazu: "Ovo tvoje dijete, kažem ti, bit će pljunuta Eva Ruiz Alonso." "Šuš, ne govori to. Ne stavljaju joj takve gluposti u glavu." "Što je tebi, ženo? Pa izgledati kao Eva Ruiz Alonso može biti samo izvor pravog ponosa." "Ne puni joj glavu takvim bedastoćama, idi kući i puni glavu bedastoćama svojoj djeci." Poslije ovakve izjave bilo je jasno da je majka Lilian Liola bila ljutita, ali ako je netko znao Evu Ruiz Alonso, onda je mogao lako zaključiti da je majka Lilian Liola mogla biti čak i ljubomorna. Majka Lilian Liole nije bila žena koju bi netko mogao zvati lijepom. Bila je niske, zdepaste građe, a njezina crna kosa nekontrolirano je rasla baš posvuda, dok su joj obrve izgledale kao dugačka dlakava gusjenica koja se uporno ugnjezdila iznad očiju. Čak se i iz daljine mogla zamijetiti pretjerana količina dlaka iznad gornje usnice, što nije bio znak ženske ljepote. Glas joj je bio grub, pokreti brzi, sa puno trzaja, zbog čega je djelovala ljuće, no što je u stvari bila. Kad je Lilian Liola navršila 7 godina, prerasla je svoju majku, što u stvari nije bilo neočekivano ili teško postignuti, jer je njezina majka, kao što već rekoh, bila niska i zdepasta žena. Oko njezine 7. godine bilo je vrlo jasno da Lilian Liola neće sličiti svojoj majci. Izrasla je visoka, viša od svih vršnjakinja, pa izgledala kao tanka vrba, dugih nogu koje su bile oblikovane nevidljivom no vještom rukom. Njezina kosa također je bila tamna, gusta, ali rasla je u izobilju na mjestima na kojima je trebala rasti, a boja njezinih očiju poklapala se s bojom najfinijih nijansi utkanih u gustu kosu. Izgledalo je kao da nema zjenice, kao da je u svakom oku okrugli crni mramorni kliker, dubok i tajnovit, i bilo je jasno da će ova dva mramorna crna ogledala postati dva jezera koja će skrivati najdublje tajne, obično namijenjene samo za odabrane. Vrat joj je bio tanjušan i dug, uši lijepe i male, izmjerene točno kako bi ostvarile i izrazile perfekciju. Perfekciju koje ona nije bila svjesna, jer nikada joj nitko nije rekao da je lijepa ili da će se pretvoriti u pravu ljepoticu. Pokreti su joj uvijek bili odmjereni i polagani tako da je djelovala dok hoda kao da pleše, ili da pleše dok pere posuđe ili obavlja bilo koji drugi svakodnevni posao. "Požuri, prestani sanjariti, siđi na zemlju, prestani se pretvarati." Nikada nije uspjela požuriti jer je u sebi nosila duboki mir. Nikada nije prestala sanjariti jer nije poznavala drugi oblik bivstvovanja. Nikada nije sišla na zemlju jer je bila savršeno zadovoljna na tom nivou postojanja, ma kako se on zvao, i nikada se nije prestala pretvarati jer njezine oči nisu vidjele ružnoću.
Samo se beskrajna ljepota zrcalila u njezinim očima. Tko je to, majko? Angelita. Ne ona, već žena za koju reče da joj sliči. Eva... Prestani postavljati smiješna pitanja i požuri, čeka nas posao. Hajde, dijete, požuri. Ali majka nije mogla spriječiti Lilian Liola da odraste i pretvori se u pravu Evu Ruiz Alonso. Kada je Lilian Liola navršila 11 godina, postala je svjesna načina na koji ju mladići odmjeravaju. Buljili bi u nju otvorenih i natren zamrznutih usta. Reakcije koje je izazivala tada svake godine su postajale dramatičnije, a iste su joj u život donosile puno smijeha i zabave. U sebi se do sita smijala mladićima koji bi izgubili samokontrolu ugledavši je. Kada je Lilian Liola navršila 14 godina, tada je već bila potpuno svjesna kakav učinak njezina pojava ima na ljude, pogotovo na mlade muškarce. Ona se poigravala njihovim osjećajima kao da su materijalne stvari, pa ih je tako mogla micati, zamrzavati, manipulirati, prenositi ili slomiti, kad god bi to poželjela. Baš sa 14 po drugi put je čula komentar. Ti izgledaš isto, ali mislim stvarno isto kao Eva Ruiz Alonso. Točno prije 7 godina naša susjeda Angelita rekla je mojoj majci da će biti pljunuta Eva Ruiz Alonso. Tko je ona? U tim godinama bila je najviša djevojka u gradu, bez napora je mogla otkinuti kameliju s najviših grana i zataknuti ju za uho. Znala se zaključati u kupaonicu gdje je na pljesnivom zidu visjelo staro, na rubovima požmareno zrcalo, prilijepljeno za zid sa 2 široke ljepljive trake. Ona bi kao snjeguljica gledala sebe u zrcalo i pitala: Zrcalo, zrcalo moje, reci mi na svijetu najljepši tko je, Eva Ruiz Alonso ili Lilian Liola? U nekoliko ovakvih prilika, nakon takva pitanja, zrcalo je palo sa zida, ali se nije razbilo u 1000 komadića, jer je zrcalo bilo sačinjeno od jeftinog uglačanog aluminija. Ona bi nakon toga jednostavno uzela zrcalo i ponovo ga zalijepila na zid sa zagonetnim i vragolastim osmijehom na usnama boje zrele trešnje. Bila je svjesna težine pitanja koja postavlja zrcalu i s obzirom da je zrcalo bilo sačinjeno od jeftinog uglačanog aluminija, ono nije bilo u stanju podnijeti ljepotu Lilian Liole. Stoga činilo se da je zrcalo bilo svjesno da se Lilian Liola zatekla u pogrešnoj kupaonici, sa pogrešnim zrcalom postavljajući pravo pitanje. Da, pravo pitanje, jer u posljednjih 30 godina nije se rodila djevojka čija bi ljepota dosegla ljepotu Eve Ruiz Alonso. Jednog ugodnog travanjskog poslijepodneva ona prijeđe ulicu na uglu koje se nalazila cvjetarna i Grand Teatro s druge strane, kad joj priđe mlad muškarac. On ju uhvati za ruku, ona okrenu svoje lice i sretne par prodornih očiju. On reče: Dovraga, jesi li ti inkarnacija Eve Ruiz Alonso ili si priviđenje? Ti mora da si njezina davno izgubljena kćer. Ne, ja sam kćer Ane Mandez, cvjećarke. Ja ne poznajem niti jednu cvjećarku u gradu. Izgledaš li kao ona? Što? Kao moja majka? Niti mrvicu. Ona je niska, zdepasta žena, ima zube kao konj, a dlake joj rastu posvuda, čak i iznad gornje usnice. A otac? Pa mora da si taj izgled od nekoga naslijedila. Ne poznajem oca, nikad ga nisam srela. Majka je znala reći kako je poginuo u saobraćajnoj nesreći, ali čula sam da je izmislila tu priču kao i mnoge druge koje je o njemu ispričala. Saznala sam od bake tijekom žučne svađe s mamom kako je majka spavala sa svakim muškarcem koji je htio s jednom jedinom namjerom da začne dijete, jer nju nikada nitko ne bi htio ženiti. Zar to nije grozna priča? Pa, priča je u svakom slučaju čudna.
Ti kažeš da nitko od njih nije bio u srodstvu sa Evom Ruiz Alonso? Toliko sam puta čula kako sličim na Evu Ruiz Alonso, a nikada ju nisam niti srela. Sve što o njoj znam jest da je bila lijepa. Lijepa? Pa ne vrijeđaju. Ona nije bila lijepa, ona je bila krasotica stoljeća. Takvu ljepotu nije posjedovala niti jedna žena u posljednjih nekoliko stoljeća. A sada ti si naišla, Bože dragi, koliko samo sličiš na nju. Ja čak niti ne znam kako je ona izgledala. Pođi sa mnom. Uzeo ju je za ruku i pređoše ulicu. Držeći se za ruke, hodali su prema Grand Teatru i kada su prešli glavni ulaz, on ju uvede kroz sporedni i povede ju stepenicama na gornji kat. Cijeli gornji kat bio je uređen u jedan veliki plesni studio sa uglačanim parketom, zrcalima na zidovima i brojnim posterima žene koja je izgledala istovjetno kao Lilian Liola. Ona upita: Eva Ruiz Alonso? Eva Ruiz Alonso, najljepša žena ikada i prva vlasnica ove škole. Bila je najbolja, najslavnija plesačica i naravno najpoželjnija žena tog vremena. Gotovo zastrašujuće. Zašto? Pa kako bi ja ikada mogla napuniti cipele takve veličine? Pa to prepusti meni. Tebi? Dozvoli da se predstavim. Chancy Ferrand Durand, doktor za tango. Ti mora da si Francuz? Sa ponosom. Zašto sa ponosom? Što je pogrešno da si odavdjen? Ne, moja slatka Eva Ruiz Alonso. Hej, ne zovi me Eva Ruiz Alonso. Ne, zovi me Lilian, to je moje ime. Moja draga Lilian, ja sam rođen ovdje, ali moj je otac Parisien. Ovdje ga je dovela žeđ za tangom i lijepim ženama. Tu je sreo i Evu, davno prije no što sam se rodio. Beznadežno se zaljubio u nju. Svi su se u Evu zaljubljivali, jer onaj tko ju jednom sretne, odmah se u nju zaljubi, ali ona nije ostajala ni sa kim. Nikada nije pripadala niti jednom muškarcu. Femme fatale. Oui, un femme fatale, baš kao i ti. Ne, ja nisam un femme fatale, ja sam samo Lilian Liola. Moja je majka siromašna cvjećarka, niska i zdepasta, vidljivih brkova na licu, sa rukama muškarca i grubog, muško-banjastog ponašanja. Ali slatka moja Lilian Liola, ti nisi tvoja majka. Ti si neviđena ljepotica. Zar misliš da je naš današnji susret bio tek puka slučajnost? Ne budi smiješna, providnost nas je spojila. Ja sam taj koji će svijetu predstaviti novu Evu Ruiz Alonso. Dok su razgovarali, Lilian je gledala u poster i promatrala lik žene tajanstvenih očiju. Zatim je pogledala odraz vlastitog lika u zrcalu i u njemu vidjela Evu Ruiz Alonso. Nije joj preostalo ništa drugo nego da se smiješi. Bio je to osmijeh samozadovoljstva, osmijeh mlade sujete. Ona reče: ali moraš me zvati Lilian Liola. Ja ne želim da mi promijeniš ime. Nikada. Pa kako ti misliš da ćeš ostvariti takav naum? Ja nikada nisam plesala, čak i kad hodam osjećam se nezgrapno zbog pretjerane visine, zbog čega se držim pogrbljeno. Tišina, pusti me da te sad malo promotrim. Chancy Ferrand Durand gledao ju je pogledom iskusnog znalca u kom se zrcalila skrivena požuda. Nadao se da je to samo požuda, jer za ženu on nije htio osjećati ništa više osim požude. Nikada nije htio voljeti samo jednu ženu, jer se bojao da bi tako mogao propustiti neku bolju, ljepšu ili uzbudljiviju priliku. On nikada nije htio voljeti nikoga osim sebe. Bio je najbolji tango plesač. On je bio taj očaravajući Francuz, svjestan kako su sve žene jurile u njegov studio upravo i samo zbog njega. Cijeli život ponašao se kao
potpuno razmaženo dijete dovedeno u butik najfinijih i najrijeđih čokoladnih bombona gdje je mogao izabrati i ponijeti ono što je htio. Ako želite saznati što se dogodilo sa Lilian Liola i Chauncey Ferrand Durand, potražite knjigu na Amazon, sljedeći link ispod. Ovo je samo kratki prijevod, a knjiga je izdana na engleskom jeziku.